odnosno sumirao i same pregovore koje su trajale doista više od 4 mjeseca. Inzistirali smo na zadnjem sastanku da se premijer uključi u razgovore kako bi na neki način riješili situaciju i prelomili kako ne bi u stvari došlo do sindikalnih industrijskih akcija. Premijer se odazvao na naš poziv, imali smo danas vrlo konstruktivne razgovore. Premijer, ali i svi predstavnici Vlade Republike Hrvatske uvidjeli su da sindikati ne mogu odstupiti od svojih zahtjeva, jer smo mi sve svoje zahtjeve dali na sindikalna tijela. Postignut je jedno kompromis da ne raste osnovica od 4% za 1. travnjem, nego sa 1. svibnjem, što je u nedjelju. Dogovor je realiziran, kao što je premijer rekao, većini sindikalnih čelnika prihvatljiva je ova ponuda Vlade Republike Hrvatske, no zahvaljujući, ajmo tako reći, našim statutarnim obvezama, Nezavisni sindikat zaposlenih u srednjim školama Hrvatske, Sindikat hrvatskih učitelja, će provesti referendum među svojim članovima, no paralelno ćemo sustavno raditi i od sutra na samom tekstu temeljnog kolektivnog ugovora, kako bi u zadovoljavajuće vrijeme uspjeli realizirati sam tekst temeljnog kolektivnog ugovora. Iza nas su bili crpljući pregovori, kompromis je postignut isključivo u pomaku sa 1. travnja na 1. svibanj. Naši zahtjevi su bili jasni, 4% s 1. travnjem i razgovori o 2+2, to jest narednom razdoblju, ovisno o ekonomskoj situaciji i dogovori o tome da to rješavamo u zadnjem tjednu rujna mjeseca. Današnji sastanak je bio prelomni, onih 14 krugova kao ovoga koje smo prošli definitivno je prelomio i možemo reći da smo zadovoljni što smo napokon riješili pitanje samog temeljnog kolektivnog ugovora, što zaposlenici u javnom sektoru ne ovise isključivo odluci Vlade Republike Hrvatske o primjeni materijalnih prava, nego što imaju sigurnost, jer temeljni kolektivni ugovor ili bilo koji kolektivni ugovor je sigurnost svih zaposlenih u javnom sektoru. Tako da, eto, nastavit ćemo rad na tekst temeljnog kolektivnog ugovora u narednom periodu i očekujemo užurbano sklapanje samog teksta temeljnog kolektivnog ugovora.